Dakle, mirna reintegracija, 15. siječanj, što se tiče mirne reintegracije, zahvala naravno na svakom pošteđenom životu uslijed izostanka vojne akcije. I sve je dobro teklo do negdje 2000. godina. Nažalost, tu se dogodila je smrt prvog hrvatskog predsjednika u međuvremenu i ministra obrane. Nakon toga kola kreću nizbrdo, znači sve ovo o čem sam pričao. Odjednom ostajemo bez kralježnice, odjednom ostajemo bez stava i priča s mirnom reintegracijom ide u jednom krivom smjeru gdje zapravo možda kao najveći negativan produkt cijelog tog procesa su i dan danas podijeljene škole, djeca koja uče sasvim različite stvari, kod kojih se razvija sasvim različit odnos prema matičnoj državi, prema Republici Hrvatskoj. I to je nešto što baštinimo zahvaljujući vodećim, dakle ne Miloradu Pupovcu, nego vodećim hrvatskim političarima koji nemaju dovoljno vizije, dovoljno stava ili naprosto nije za Hrvatsku.